Dobar dan svima, moje ime je Vendi Keserica, javljam vam se ispred SOS telefona i savjetovališta za žene žrtve nasilja Krapinsko-zagorske županije. Tijekom cijelog ovog pandemijskog perioda SOS je radio i funkcionirao neometano. Naše aktivnosti što u sklopu SOS-a, što u sklopu programa mreže podrške i suradnje za žrtve i svjedoke kaznenih djela su se provodile kontinuirano. Ono što je specifično kod nas je to što mi zaista kroz cijelo ovo vrijeme bilježimo porast poziva i porast potrebe za postojanjem ovakvih usluga na području Krapinsko-zagorske županije. Ukoliko imate bilo kakvu potrebu, sve kontakte možete naći na našim mrežnim stranicama. Javite nam se s povjerenjem, javite nam se jer tu smo za vas.